Cilj ovog obilaska škola je pozdraviti prvačiće, zaželjeti im početak škole sa nadom i sigurnošću da će uz pomoć svojih učitelja biti naučeni da postanu pravi ljudi i dio ove zajednice koji će unaprijediti njen život u nekom budućem vremenu, rekao je načelnik Teslića Milan Miličević prilikom posjete osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš. Jedan simboličan gest i poklon koji načelnik opštine može da im učini je ova posjeta i podjela bojanki i čestitke za početak njihovog školovanja, što će im ostati negdje možda zabilježeno kao draga uspomena. Miličević je ovom prilikom ukazao na problem smanjenog broja djece upisane u prvi razred, koji iz godine u godinu dolazi sve više do izražaja. Nažalost, prvačića je svake godine sve manje. Ove godine ih ima 369 u svim školama. U opštini Teslići taj broj se smanjuje iz godine u godinu, kao i broj naravno novorođene djece. To je ono što zabrinjava. U školi Petar Petrović Njegoš izrazili su zahvalnost načelniku Miličeviću na ukazanoj posjeti i uručenim poklon paketima prvačićima. Mi smo, da kažem, najveća osnovna škola na opštini Teslić, imamo najveći broj upisanih djece u prvi razred, to je 105 djece. I ove godine smo pisali kao i prošle godine, isti broj učenika, imam isti broj odjeljenja. Naravno, veliku zahvalnost dugujemo načelniku na ovoj posjeti, zato što je sa dodatnom literaturom, neobaveznom, za naše učenike obogatio dječji nastavni sadržaj novim knjigama, to je dječjim bukvarima, koji će, nadam se, doprinijeti boljem i kvalitetnijem obrazovanju naših prvačića. Veoma mi je drago što nas posjećuje baš načelnik škole, što će doprinijeti radu učenika i škole uopšteno. Nadamo se da će i dalje posjećivati našu školu i druge škole i isto tako biti humani i pomagati. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević je osim ove posjetio i drugu gradsku osnovnu školu Vuk Karadžić, kao i školu u mjesnoj zajednici Đulići.